Radnički, evo, radili smo. Da, malo čistili groblje, jel? Molim? Čistili ste groblje. Čistili smo groblje, da. Došli smo naše očistili. Onda sad ovih dana svak dolazi, svak svoje čisti i tako. Uređuje se sad. A kako vi razgovarate, jel pričate na našem jeziku ili na italijanskom? Na italijanskom više, ali kad pričam na srpskom, onda uvijek zapetljavam koju riječ, onda moram ispraviti. Jer naši su roditelji baš rođeni ovdje, ali djedovi su došli iz Italije. U latini, kod Priglije. Onda sam rao, ovi naši su posle otišli. I tako da, tamo se drugi priča, ti kod Rima dole. Oni ja došao neki razgovaraju, tamo pita mene uvijek, jesi razumiješ, nisi ja rekao razumije ništa. Bergamo, ovamo, ja kad Trentina. Po venecijanski razgovaram ja. Kaki venecijanski, mi znamo mi ovo naše stivorski. U Veneciji tamo drugačije, imaju oni nadglasak drugčiji. Aha, pa jesu. Da, a naši kako su došli ovdje, oni su uvijek pričali italijanski, mi smo se rodili ovdje i uvijek pričali, naša djeca isto, moja djeca kad su krenuli u školu u Šibovsku, oni nisu uopšte znali srpsko-hrvatski pričat. Da. Nastavnik pita moju čerku, kaže, šta se ono vidi, ono zeleno tamo? Boško! Nije šuma, Boško! A rekli su nam sad u opštini da djeca imaju priliku da uče italijanski. Ako, imaju, ko? Da, imaju nekako izbjegavaju svi. Ali u našem selu više nema omladine. Nema. Nema niti ima djece, niti ima omladine. Ima naš najmlađi sin sad, što je on, supruga mu živi ovdje, a on radi u Italiju. Oni imaju petero djece. Ona je kad se udala dovela jedno dijete, a zajednički imaju petero djece. Četvero idu u školu u Šibovsku. To su jedina djeca iz Štivora što ima u Šibovsku u školu. Od Italijana. Nema više, sve to vanje. Od Italijana. Pa reče nam vaš suprug da imate vi pet sinova. Pet sinova i dvije kćeri. Da ste vi ostali u kući toj. Mi smo ostali u kući. Kaže, bila nekad najbolja kuća, sad ne. Znaš šta je bilo? Rat počeo. Oni su mene zvali, ja sam u Trento radit. Aha. Ne, kod. U Trento radit. I onda, ja sam odmah rekao, pače, mi smo dobili, htio se da platimo oko 10 marka mjesečno. To smo tamo. Znaš kako je, ovi mlađi, znaš kada je mlad, pa nemaš ti dokazati. Da. Pačite ljudi, ako mislite da to može živit, platite. Ako ne misli živjeti, ne može platiti i doviđenje, je tako? Tačno, ispravo. Da, svi plaćali. Tako smo se ukrenili, svi plaćali. Kad je on bilo najgore, mi smo išli preko Rače, preko Turan, preko Majdarske, pitaće Boga. Imali su papir da su platili, 250 eura. Imaš papir, dobiješ, pazi. A sad nemoj, pazi javka, za ono 200 marka, šta ona se pogine, ko čeka? Naši se voze kako znaju. Dobro vam, momčani. Doviđenja, sretno. Znaju svoje vodi, ljudje ti ono.